Drama oko licencije je okončana, Cibalija je u drugoj rundi zadovoljila i financijski kriterij, pa joj je glede ostanka u društvu najboljih preostalo za ispuniti još i onaj rezultatski, što podrazumijeva osvajanje barem boda u sutrašnjoj vinkovačkoj utakmici 36. ujedno i posljednje kola Max TV prve Hrvatske nogometne lige protiv Lokomotive. S priželjkivanim pozitivnim rezultatom kontra Lokosa, Cibalija bi osigurala 9. mjesto i dodatne kvalifikacije za ostanak u društvu najboljih. Mislim da moramo biti na najvišoj razini ako želimo uzeti minimalan taj bod. Naravno, neće to biti, ne želimo ni mi sami neki bunker, ićemo odigrati što bolju utakmicu i nadamo se najbolje. Baša i suigrači jednim će uhom zasigurno osluškivati što se događa u Splitskom parku mladeži, gdje će istovremeno igrati Split i Osijek. Split nije dobio licenciju i sljedeće sezone igraće u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Jug, no to Cibaliju neće spasiti od ispadanja u drugu ligu, izgubili sutra od Lokomotive, a Split pobjedi osječke bijeloplave. Mislim da ne bi trebalo, mislim da mi ne trebamo gledati Split kako će igrati, ali naravno, znaćemo kakav će biti rezultat i sve, ali najbitnije je nama da se koncentriramo na našu utakmicu, pa oni kako završe. Mi ako uzmemo makar bod, onda nema problema. Objema sutrašnjim utakmicama 36. prvoligaškog kola, dakle Cibalija Lokomotiva, odnosno Split Osijek, početak je zakazan u 20 sati. Iz vinkovačkog prvoligaša upozoravaju na novi, nešto sporiji režim kupovine personaliziranih ulaznica i ulaska u stadionski krug. Preporučen je stoga i rani dolazak na stadion. Košarkaši Borova kvalifikacije za plasman u Premier ligu nastavili su novim porazom, i to domaćim od Verna. Gosti iz Zagreba pobijedili su rezultatom 101-83, a odluka pobjedniku pala je u drugoj četvrtini u kojoj je Vern otišao na 15 razlike. Najefikasniji igrač utakmice bio je vukovarski kapetan Bekavac, koji je zabio 25 koševa, Rajšić je dodao 19, a Kovač 18. Kod zagrebačkog sastava najraspoloženiji za igru bio je Penić s 24 koša, Živko i Šimović dodali su po 20. U sljedećem kolu Borovo gostuje kod Kaštela, utakmica je na rasporedu sljedeće nedjelje.